Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Nadam se da ste ovo kišno subotnje prijepodne odlučili se za našu emisiju nakon što ste, vjerujem, i popili svoju kavicu i lijepo odspavali i da si baš sad mislite evo da čujemo usput koja je tema, pa možda se i pridružimo, možda se i uključimo kako već to obično činite u subotom oko 10:50. Moram odmah na samom početku reći da je ovo posljednja emisija u ovom terminu. Već od ponedjeljka emisija se seli u 14:20, a reprizirati će se subotom, opet u ovom terminu. Dakle, vidjet ćete nekako u hodu, naučit ćete se valjda i na taj novi termin. Danas govorimo o jednoj vrlo zanimljivoj temi, jer je riječ o djeci, a djeca su nam uvijek vrlo zanimljiva. Međutim, danas govorimo o djeci za koju naizgled i drugčijih primjera. Dakle, hvala vam lijepa. Na samom početku hiperaktivnost. Evo, da mnogi gledatelji sad ne pomisle joj, moje dijete nešto zločesto u zadnje vrijeme, možda ima neki poremećaj. Što je to? Pa to je poremećaj koji je razvojni, kažemo razvojni, zato što se dijete sa njim rađa, osim u nekim drugim. I u kojoj dobi da je već riječ o poremećaju nekom? Pa ako se radi o hiperaktivno-impulzivnom, neka dijagnosticirati ili postaviti sumnju na ADHD, ali tete u vrtiću recimo mogu reći da eto bi bilo dobro ili stručni tim u vrtiću. Dakle, u vrtiću se već može prepoznati. Problem je kad dijete ne ide u vrtić, kad su roditelji tako možda više izolirani, kad nisu u situaciji da uspoređuju svoje dijete. Pa na uvodu čujem da nam se javio poštovani gospodin iz Švedske. Tek zlogije, ali 700 ih je sa većim teškoćama i oni su uključeni u posebne odgojne skupine. Govorimo o predškolskom uzrastu. Imamo prema mojim podacima i 4 slijepa djeteta trenutno uključena u predškolsko redovito obrazovanje. U osnovnoj školi pokazatelji su da je oko 6... Jer čujem da nam se gospodin Švedski opet stao, pa ćemo nastaviti. Hvala vam lijepa na razumijevanju. Evo, poštovani gospodine, slušamo vas. Dobar dan, ja se zovem Jusuf Drešević, zovem iz Švedske. Želim vam dobro, lako dobro vama i svim ljudima u Hrvatskoj i svijetu. Može neki i sposobni, a u stvari na vlasti su vam, čini mi se, oni koji su najgori u tome društvu, a ja ne želim ništa loše ni njima, već želim svako dobro, ali bih želio da to bude onako kako treba. Pa ukoliko je neko zainteresovan, ja radim koliko mogu na svemu tom da mijenjam svijet, pa ukoliko je neko zainteresovan može me kontaktirati, ja bih rado na televiziji Hrvatske govori o tome kako ja vidim i Hrvatsku i svijet i kako se stvari mogu rješavati i ajde pozivam sve dobre ljude, pametne, sposobne ljude da mijenjamo ovaj svijet, a jedan od ljudi na koje mnogo računam to je gospodin Branimir Bilić, vaš kolega. Želim vam svaku sreću i želim ovoj djeci da dobiju pravu pomoć i ako se dadne novac koji mamić troši i baca, da je samo mamić, a pored mamića ima još mamića i onoga što je ukradeno i ta će djeca i svi će dobiti i niko neće ići kroz kontejnerima da traži hranu, tako da to je rješenje. Poštovani gospodine, ja se nadam da nakon što ste se ovako dobro izreklamirali i dobili ovako osobnu promociju, da ćete do kraja emisije i odslušati o čemu je riječ u ovoj emisiji, pa ćete se možda sjetiti i pomoći konkretno nekoj od obitelji. Jer ovo što ste vi sad sve rekli je za neku političku emisiju, a imamo ih dosta na Hrvatskoj televiziji, a i kolegu kojeg ste spomenuli možete direktno nazvati i s njim se čuti. Hvala vam lijepo, a molim poštovani gledatelji vama svima neka ovaj gospodin bude za primjer da se i onako nam je ova emisija već jako